Dobar dan, evo opet ja. Javljam vam se sa filozofskog terena. Danas ćemo malo igrati košarku i pričati o otuđenosti ili ti odvojenosti. Ajde da vidimo šta je to. Danas ćemo pričati malo o odvojenosti ili ti o otuđenosti, alijenaciji. Nešto o čemu su i Albert Camus i Sartre u svojoj mučnini i Camus u Strancu pričali. I htio bi zapravo prvo obraditi kako dolazi do te otuđenosti ili odvojenosti. Zatim zašto je to teško uočiti, ko što je meni teško dati koš, i kako uočiti. I na kraju kad uočimo, što učiniti da se povežemo opet. No, to će biti u drugoj epizodi, lijek. Ajmo prvo sad dijagnostiku. I što je to? Prvo, kako dolazi do otuđenosti ili ti odvojenosti? Vrlo tiho, gotovo neprimjetno. Probudiš se, skuhaš kavu, malo prođeš kroz telefon, čuješ se s par ljudi u toku dana i na prvi pogled sve je u redu. Radiš sve što si oduvijek radio, ispunjavaš svoje uloge, obaveze, ali unutar toga svega dolazi do neke suptilne promjene. Razgovori djeluju prazno, stvari koje su te nekad uzbuđivale više bez veze. Znači prisutan si tjelesno, ali nešto u tebi odlutalo, izvan dosega. I sad budući nema nekog dramatičnog događaja na koji bi mogu ukazati, kažeš sebi, samo sam umoran, kao proći će. Jel? No istina je da se ta emocionalna odvojenost ne pojavljuje kao oluja. Nije to španjolska inkvizicija. To je više kao polako curenje zraka iz gume. I ti voziš i nesvjestan si da svaki kilometar prelaziš sa sve manje i manje zraka. Znači to je vrlo podmuklo i vrlo opasno. Jer da ti kuća gori, trčao bi po pomoć. Ali ako osjetiš samo lagani miris dima, ignoriraš. Dok nije prekasno. I emocionalna odvojenost djeluje na isti način. Događa ti se pred očima, stopi se u toj buci svakodnevnice, svakodnevnog života. I kad tvoj ritam tog života prestane odgovarati ritmu tvoje duše, a ti se nastaviš kretati jer se to od tebe očekuje, kao rokovi, odgovornost, razgovori koji su dosta površinski, nikad ne odu u dubinu. I možda imaš trenutke zabave, to nije to. Počne živjeti više iz navike, a ne iz namjere, to je bitno. Znači kad svi dani postanu izgledati isto, kao kopije, a ne kao original, jel? Nešto se tu sad promijenilo. I ono što dodatno komplicira je da naša kultura nagrađuje takvo stanje. Ljudi te hvale jer si dosljedan, jer si pouzdan. Dive se koliko možeš podnijeti, kako se rijetko žališ. Ja? A činjenica da se možeš nasmiješiti i reći dobro sam, kao čini da izgledaš snažno, ukoliko pulam. Valjda što sam iznerviran. A baš ta činjenica da možeš da radiš bez pauze zapravo postiže da ta razlika između tebe i tvog života zapravo povećava. Nije da ti nije stalo do ljudi i stvari, nego ih ne osjećaš na isti način. Cijela ta tekstura tvojih iskustava je tanja. Ti i dalje jedeš, ali okus više nije isti. Blijedi, jel? Kao da slušaš muziku, ali stišao si ton. Jel? I tu je prava opasnost što ne možeš imenovati ono što nedostaje. Jer to već nedostaje toliko dugo da djeluje normalno. Znači, sad smo pričali zašto je to teško uočiti.
A u psihologiji priča se o adaptivnim mehanizmima, načinima na koji naš nas štiti od preopterećenja. I ta odvojenost počinje kao jedan od tih mehanizama. I možda da si bio preopterećen mjesecima ili godinama i živio kroz neka razočaranja i šta ja znam šta ti se sve događalo i tvoj se sad suptilno povukao da tebi da olakšanje. I to kratkoročno zapravo dobro, ali ako to traje, ako se to ne kontrolira, onda ti ta zaštita postaje zatvor. Ono što ti je bila zaštita sad te to porobilo, jel? Zatvorilo te. I sad si ti u tom svom zatvoru, otuđenom zatvoru, jel? No, to što postupno dolazi, to se vrlo teško može primijetiti. Koji promašaj. Ko kad recimo ulaziš u more i mora dodiruje gležnjeve, koljena, struk, malo po malo i ne primijetiš i odnese te voda daleko. Onda se okreniš i pogledaš gdje je obala, je daleko. Ja? Znači malo po malo to ti se desi, ne primijetiš. Mi uvijek kad mislimo o odvojenosti mislimo neke ekstreme, razmišljamo to je sad neka depresivna osoba, nesposobna za funkcioniranje. Stvarnost je mnogo suptilnija. Ti si čak okružen ljudima, razgovaraš, smiješ se, izgledaš angažirano, ali si zapravo vrlo daleko iznutra. Sad pitanje je kako to uočiti, jel? Ti možeš biti uspješan na poslu, pouzdan prijatelj, ili zglob, ili pražljiv partner, ali imaš osjećaj kao da promatraš svoj život onako sa strane, iz recimo ptiče perspektive ili iza nekog stakla. I sad, kako da znaš da se to događa tebi u tom slučaju? Pa kako neće? Počneš obraćati pažnju na male znakove, jel? Recimo, unutar nečeg si što bi kao trebalo biti važno, a ti ne osjećaš ništa, tup si, jel? Recimo, razgovori ti djeluju kao uvježbano, kao neke scenografija, a ne živi, pravi razgovor. Ili gledaš se u ogledalo i vidiš neko kao ovaj mi je poznat u tom zrcalu, ali ne osjećaš povezanost, znači sam sa samim sobom, ovaj u ogledalu to nisi ti, jel? To su sve kao neki šapati prije vike ili kapljice prije kiše, znači neki vjesnici nečeg što dolazi. I njih treba pažljivo slušati. To nisu znakovi slabosti, to su zapravo signali da tvoj i tijelo pokušavaju primući tvoju pažnju. A ono što sad treba razumjeti je da to nije mana, to nije dokaz da si ti slomljen ili nesposoban za radost, to je poruka. To je signal. Da ti kaže da nešto u načinu na koji živiš ne odgovara istini o tome tko si. Ja? Znači, ne živiš u skladu s onim tko si, što si. I dok ta spoznaja može biti iznemirujuća, ona može biti i oslobađajuća. Jer onda kad vidiš tu odvojenost, nešto možeš početi zapravo poduzimati u vezi toga. Možeš usporiti, povezati se. I sad ima tih metoda, ali to ću u drugom dijelu pričati o tome. Ali u principu najvažnije, ne možeš popraviti što ne možeš imenovati. Znači prvi korak je usuditi se imenovati istinu. Znači reći, osjećam se otuđeno, odvojeno, alijenirano i nisam znao zašto. To je prvo. I to nije poraz. To je trenutak, kako neće, kad se otkriva curenje tog zraka iz te gume koje sam prvo pričao i kad počneš shvaćati da ne možeš još dugo voziti tako bez zraka. Evo, znači, došli smo do realizacije. Odvojeno se uvlači tiho, ali svijest može isto tako otvoriti vrata za tvoj povratak. Znači put natrag se isto tako tiho može odigrati. Znači kad konačno zastanemo dovoljno dugo
da se zapitamo zašto se osjećamo odvojeno. I ona prva metafora koja sam pričao kako ulazimo u more i more nas odnese i onda odjednom kako smo daleko otišli od obale. Kad to uočimo, mora ući. Odgovor onda nije u nekom dramatičnom uzroku zašto se tako osjećamo, nego to je čisto nakupljanje puno suptilnih, zanemarivih čimbenika koji tiho nagrizaju naš osjećaj vitalnosti. Ja? Mi ćemo brzo okriviti stres, druge ljude, pa sebe isto tako kratko. A ta otuđenost ima dublje korijene, povezane s načinom na koji živimo, razmišljamo i što smo gledali kao samo život. Ja? Život je zapravo puno više nego to što mi živimo. Toliko o tome za sada. U sljedećoj epizodi pričat ću više o uzrocima i kako onda kad razumijemo uzroke, kako se spasiti. Kako se vratiti natrag. Ponovno se povezati sa samim sobom, sa svojim pravim životom, sa svojom biti. To je to. Ova Švedska, moram reći, mnogo otuđena zemlja. Pa zato tako razmišljanja. Jel? A onda ću u drugom dijelu pričati o mentalnim sklopovima i, kako se kaže, attitudes, stavovi, držanja koje utječu na sve to i koja nam može pomoći da postignemo rezultate. Ok, toliko za sad. Vidimo se u drugom dijelu. Jedan koš za kraj, da ona bude točka na i. Znači, ovo je drugi dio priče o otuđenju ili ti udaljenosti, gdje ćemo sad malo pričati o uzrocima i o spasu. Pa ajmo krenut. U prethodnoj epizodi sam pričao kako dolazi do te otuđenosti, malo po malo. Rekao, ide tiho, vuče ti se ko neki mali dim u kući. Niko ne očekuje španjolsku inkviziciju, rekao, nije da ti bane tako, nego tiho uđe i to normaliziramo onda, pa više i ne primjećujemo i mislimo da je to život. Ja? Sad, da vidimo uzroke, jedan po jedan. Ima ih 4. Bar ova glavna, jel? Najvažniji. Uzrok broj 1. Prekomjerna stimulacija. Jedan od najčešćih i najnevidljivijih uzroka, prekomjerna stimulacija. Znači, živimo u vremenu gdje nikad nemamo priliku biti sami sa sobom. Čim je neka pauza u razgovoru ili u bilo čemu što radimo, mi odmah na telefon. Čekaš autobus, telefon. Voziš se u autobusi, telefon. Stalno na smartphone. Hodaš ulicom, imaš slušalice na ušima, ako ja sad, ni ne igram košarku, nego radim ovo. I u tim trenucima odmora naša pažnja uvijek okupirana nekim vijestima, slikama, Instagram, šta ja znam. I onda tu povezanost, navodnu povezanost, mrežnu povezanost, te društvene mreže koje nas trebaju povezivati, mi zamjenjujemo za stvarno povezano. Mi smo više okupirani fragmentima tuđeg života nego našim vlastitim životom. I tako se onda otuđimo sami od sebe. Znači, ta prekomjerna simulacija potiskuje one tihe, reflektivne trenutke gdje se javlja istinska samosvijest. I bez tih trenutaka onda se počnemo osjećati odvojeno od sebe. To je broj 1. Uzrok broj 2. Neobrađene emocije. Tu sad imamo emocionalni teret. Te neobrađene emocije koje guramo u stranu jer nikad nije pravo vrijeme da se njima bavimo. Neka razočaranja kojima nikad nismo imenovali, gubitak kroz koji smo probali proći ostajući jaki, sukobe koje smo izbjegli jer je bilo lakše izbjeći nego suočiti se. I ti trenuci ne nestaju zato što smo mi nastavili dalje. To ostaje u podsvijesti. To čeka u kutovima naše psihe. I s vremenom, nošenje tih neobrađenih emocija
je kao hodanje sa teškom torbom koju nikad ne spuštamo. Navikavamo se na njenu težinu, ali ona nas usporava, iscrpljuje i otežava onaj osjećaj lakoće i spontanosti koji bi trebali imati u životu, da smo sretni, koji je nama prirodan i normalan. To je uzrok broj 2. Broj 3, neusklađenost. Šta je to? Život koji nije usklađen s našim temeljnim vrijednostima. To mislim pod neusklađenost. Mi možda ostvarujemo ciljeve, ispunjavamo očekivanja. I ako ti ciljevi nisu istinski naši, ako su posuđeni iz tuđih ideja, uspjeha ili čega već, onda znači pričao sam o uzrocima otuđenosti. Nestalo mi je storage space-a i morao sam sad pobrisati neke apove da moram nastaviti. Znači obradio sam tri uzroka neusklađenosti. Jel? Otuđenosti. Zadnji je bio neusklađenost. Jel? I rekao sam kako nekad radimo ispravne stvari iz pogrešnih razloga. Radimo tuđe ciljeve umjesto svoje. Jel? Tako da nam onda život izgleda prazno, čak i onda kad na papiru izgleda ispunjeno. To je neusklađenost. I zadnji veliki uzrok je zanemarivanje sebe. A taj je možda najponukliji. I mnogi od nas su vješti u brizi za druge. Predviđamo njihove potrebe, prisutni smo u njihovim krizama i dajemo svoju energiju kako bismo ih podržali. Jel? Ja prednjačim u tome. Ja to stvarno majstor. A rijetko pružamo istu razine brige sebi. Produktivnost zamjenjujemo za vlastitu vrijednost, a služenje smatramo da je ljubav. I zaboravljamo da i mi trebamo. I s vremenom zanemarivanje vlastitih emocionalnih potreba stvara ogorčenost, suptilnu ogorčenost prema životu. Ne zato što nas je život iznemjerio, već zato što smo sami sebe izostavili iz kruga vlastite brige. Ok? Sad, problem sa ta 4 uzroka je da ih je vrlo teško otkriti. Znači, oni su kombinirani najčešće i normalizirani. Ja? I vrlo ih je kao takve teško uočiti. I ta prekomjerna stimulacija, neobrađene emocije, neusklađenost i zanemarivanje, oni djeluju tiho i često u kombinaciji. I ne uzrokuju trenutne slomove, da ga možeš primijetiti odjednom. Nego oni postupno, malo po malo nagrizaju naš osjećaj potpunosti, povezanosti, sloj po sloj. I baš zato što su suptilni, lako ih je ignorirati. I može nam se desiti da smo odvojeni mjesecima, čak i godinama, i da to nikad ne registriramo. I zato ljudi često kao, nisam znao zašto, šta mi se desilo. A razlozi su cijelo vrijeme tu. Samo nikad nismo zastali dovoljno da ih proučimo, pogledamo. I psihološki to ima smisla. Jer naš um je dizajniran da se prilagodi ako nešto neugodno postane stalno, mi to onda normaliziramo. Ako dovoljno dugo živimo u bučnom okruženju, mi prestanemo čuti buku. Sve dok ne odemo negdje tiho i primijetimo tišinu. I odvojenost djeluje na isti način. Mi se prilagodimo toj tuposti, sve dok nas jednog dana neki razgovor, putovanje, neki trenutak tišine koji promašaj, ne podsjeti na to kako prava povezanost izgleda. I onda tad shvatimo koliko smo daleko odlutali. To su uzroci i zašto ih je teško uočiti. A sad ajmo vidjeti, kad smo ih uočili, kako se spasiti. A to filozofski postavlja veće pitanje. Koliko je naš život stvarno naš, a koliko je nusprodukt sustava u kojem živimo. Jer ako je samo struktura naših dana oživljena, osmišljena tako da nas drži okupiran i
da nas drže emocionalno izbjegavajućima i usmjerenima prema van, odvojenost tada nije samo osobni neuspjeh, nego je to zapravo neizbježna posljedica. I tada zadatak nije okrivljivati sebe, već ponovno preuzeti autorstvo nad vlastitim životom, al ga fullo. Kako? Pa promišljenim malim koracima. A to znači možda postaviti granice tehnologiji, čak je to neugodno. Odvojiti vrijeme za tišinu koja nije usmjerena na produktivnost. Dati priliku za tvoje misli, tvoje tijelo, za radi sa svojim emocijama koje si izbjegavao. To može znači donošenje odluke koje izvana izgleda iracionalno, ali je duboko usklađena s onim tko si ti unutra. I to može znači prvi put nakon dugo vremena tretiranje vlastite dobrobiti kao prioriteta. Da, Ogi, a ne kao ono, to ti je second thought, kao ti uvijek dođeš zadnji, ne? Jer istina je, otuđeno se događa jer nam nije, ne zato što nam nije dovoljno stalo, već zato što smo predugo bili povučeni u previše smjerova, a da nismo zastali da se ponovno uskladimo. A kad jednom vidimo te uzroke, ne samo simptome, onda možemo početi birati drugačije, početi uklanjati te tihe kradljivce povezanosti jednog po jednog, dok ponovno ne osjetiš iskru prisutnosti. Znači prisutnost nasuprot odvojenosti. I sad, fullo. Ta odvojenost, odlutavanje, to se događa polako, ali isto tako svaki izbor koji radimo suprotno, da poštujemo vlastite potrebe, svaki taj izbor je zapravo korak onda natrag prema sebi. Ti uzroci su možda skriveni odvojenosti, ali kad ih pronađete, imate moć iščupati se iz toga. I kad to učinite, stvarate prostor za nešto novo i bolje da raste, koji su ti korijena. Ja? I to ponovno povezivanje obično se ne događa odjednom. To nije prekidač, on-off. To je polagano i promišljeno vraćanje sebi. Ako je odvojenost, otuđenost, udaljavanje, ten povezanost se isto tako vraća malim neprimjetnim koracima, a koji mijenjaju sve. I ono prvo što treba znati da je odvojenost nije trajno stanje. To se možda čini tako, ako ste tako živjeli mjesecima, godinama, ali to nije tko si, to je gdje si, to je mjesto, a mjesto se može promijeniti. I onda kad prestanete patologizirati osjećaje i počnete to tretirati kao informaciju, to nije dokaz da si podbacio u životu, nego je to dokaz da nešto nije u ravnoteži u tvom životu. To je signal, to je glasnik koji ti kaže vrijeme je za ponovno usklađivanje. Konačno. A sad, koji su koraci? Da vam kažem, imali smo 4 uzroka, sad da vam kažem 4 koraka natrag. Korak broj 1. Namjerno usporavanje. Rad na ponovnom povezivanju počinje sa namjernim usporavanjem. Znači u svijetu koji obožava brzinu, to se možda čini kontraintuitivnim i možda prijetećim, i u ovom super tehnološkom svijetu gdje su vam dani ispunjeni od početka do kraja, tu nema mjesta za refleksiju, nema prostora za dublja pitanja. Usporavanje nije znači ljenost, to je tlo, da kažem, na kojem raste jasnoća. Wow! A sjećate se uzroka 1, prekomjerna simulacija. Znači korak broj 1 je namjerno usporavanje, znači rješavati se tih pretjeranih stimulansa. A šta je bio uzrok broj 2? Neobrađene emocije. Jel? Šta s njima? Očito, protiv toga se možemo boriti svjesnom samoćom, ja bih rekao. Ta svjesna samoća, ajde uđi više, pa je
znači biti prisutan sa sobom. Ne biti sam. Mogu ja biti sam, a opet nesvjestan. Znači svjesno biti prisutan sam sa samim sobom. To nije bijeg, to je prisutnost. Bez buke. I u tim tihim trenucima, bez ekrana, bez agende neke, ponovno počete čuti tiše dijelove sebe. Dijelove koji su bili potisnuti. Dijelovi koji znaju što vam treba. Ako ste spremni slušati. Konačno. Sad sljedeći korak broj 3, bila bi stvarna povezanost. Znači, umjesto umjetnih zamjena surogata za povezanost, mi tražimo stvarnu povezanost. Jer sve ovo danas što prolazi kao povezanost je zapravo performance. To su lajkovi, komentari, gluposti, razgovori koji nikad ne dirnu suštinu, ne dirnu dušu. To ne znači da je digitalna interakcija inherentno loša, ali ne može zamijeniti emocionalnu, pa koliko ispade ovo? Da kažem, emocionalnu prehranu, emocionalnu dimenziju. Pogledajte nekog u oči kad pričate. Dozvolite pauze u razgovoru. Postavite pitanje na koje ne znate odgovor. Ja? Neka tišina odradi posao. Tišina ima taj jedan način da nas opet vrati u to zajedničko ljudsko iskustvo. Ja? Tišina je dobra u razgovoru. Ajde, zadnji korak, 4. korak. Samo refleksija. Šta je to? To nije sad neka spirala pretjeranog razmišljanja, već aktivno bavljenje vlastitim životom kao nečim vrijednim razumijevanja. Znači, pišite ono što vam je na umu, recimo. Zapisite tamo što vas iscrpljuje, što vas hrani. Obratite pažnju na svoje tijelo. Gdje osjećate napetost, gdje je promjena energije. Jer tijelo puno češće osjeti ranije nego I ta samo refleksija, to je zapravo zrcalo, ogledalo, koje otkriva gdje je to povezivanje najpotrebnije. Ok? Znači, koraci. Namjerno usporavanje, svjesnost, svjesna smamoća, stvarna povezanost i 4. samo refleksija. I koji je onda rezultat toga? Filozofski to odvojeno se događa zbog autopilota. Baš sam se živcirao. Prvo mi padne mikrofon. Onda mi istegne baterija s mikrofona. Onda nestane mjesta na telefonu. Moram ponovo snimati ovo. Znači, filozofski mi trebamo ponovno preuzeti odgovornost, autorstvo nad vlastitim životom. Ova otuđenost se događa jer smo na autopilotu. A povezanost će se desiti zbog izbora. A taj izbor ne znači neka velika životna promjena. Neka to znači, ajde idem prošetat, hodat umjesto da scrollam po ekranu. Možda da nazovem prijatelja umjesto da pošaljem poruku i kažem neću nešto raditi, šta ja znam. Svaki mali izbor u korist prisutnosti se zbraja i s vremenom ti izbori oblikuju novi obrazac. A obrazci vremenom postaju identitet. I vredi reći da ponovno povezivanje nije povratak onom tko ste nekad bili. Ta verzija vas pripadala je nekom drugom poglavlju, nekoj drugoj priči. Poanta nije vratit se, već integrirat i ponijeti sa sobom ono što vam još služi. A pustiti niz vodu ono što vam ne služi. Ne vraćate se natrag, idete dalje, idete dublje. A ta dubina je što životu daje tu teksturu. Sad. Koji su tu preduvjeti? Jedan preduvjet je priznanje. A naravno, izazov ili ti problem je taj da to zahtjeva ranjivost.
Morate priznat sebi, a ponekad i drugima, da ste živjeli na distanci. Da ste više preživljavali nego živjeli. Potrebna je hrabrost da ta maska sklizne. Da riskirate biti viđeni u svojim svim nesavršenostima. No ta ranjivost nije suprotno snazi. Pa će, kratko, ona je put do nje. Jer tek kad ste spremni biti potpuno prisutni sa svim svojim nesavršenstvima, onda se tek možete istinski povezati. Znači, jedan preduvjet je priznanje. A drugi, ja bih rekao, je spremnost. Znači, pa ajde više. Jedna najoslobođavajuća, da kažem, istina je da ne moraš imati neki savršeni plan. Sve što trebaš je spremnost da napravite jedan korak natrag prema sebi, imati jedan stvaran razgovor, provesti 10 minuta tišine bez telefona, napisati jednu stranicu o tome kako se osjećate danas. Svaki taj čin može se činiti malim, ali svaki od njih je glas za život koji želite živjeti. I u konačnosti, nakon svega ovoga, ajde ubacim. Bit ćete novi, ko novi. Dođete do novog ja. A evo i ljepote. U trenutku kad se počnete ponovno povezivati sa sobom, vaše veze sa drugima se također mijenjaju. Drugačije slušate, drugačije govorite, počnete se pojavljivati ne iz navike, već iz izbora. I ljudi to osjećaju. Ljudska bića su stvorena za rezonanciju. Mi osjećamo kad je neko tu stvarno s nama. A ako je, znači, odvojenost, udaljavanje, ponovno povezivanje je povratak u prisutnost. Jel? A prisutnost je mjesto gdje se život zapravo događa. Ne u sjećanju na jučer, ne u iščekivanju sutra, već ovdje i sada. Aj pogodi za lijep kraj. I vi imate više utjecaj na taj povratak nego što vi mislite. Vi možete početi danas, u ovom satu. I sa najmanjim činom, najmanjom odlukom da budete ovdje. Jer na kraju, kako ode. Život nas ne nagrađuje za to koliko mi dobro funkcioniramo u toj odvojenosti. Već koliko duboko smo spremni živjeti u bliskosti. Kako sam ovo lijepo rekao. Eto, toliko za danas. Ja se nadam da vam je ovo pomoglo. Ako ste se našli u toj situaciji otuđenosti, odvojenosti i da imate jedan recept sada koji može da vas vrati u život. Toliko za danas. Ajde da završim sa tricom. Zadnji put sam lijepo završio, prestalo snimati, je bio loš ton i šta ja znam. Ajde jednu tricu za kraj. Ajmo, dok još ima mjesta. Sad kako neće, a kako mi je ono zadnje snimanje lijepo bilo, ono, točka na i, na jednu onako duboku tricu. Vidi sad, ko za inat. Šta, hoćete čekat sa mnom dok ja ovo ne pogodim, ovo bi sad moglo potrajati, jer sad sam pod pritiskom. Ajde da vidimo koliko će mi trebati. Pa je. Hoćemo se kladiti. Ajmo probat. Eto, konačno. Malo je vjetar, moramo ono stalno kalibrirati. Švedska, šta ćeš?